Ja sam Zulejha El-Hadž El-Hadž. Zovem se Zulejha El-Hadž. Imam 5 godina. Idem u školu, ali sada je zatvorena, zbog rata. Kamerom mobilnog telefona Hajdar je snimio kćerku dok govori o gorkoj realnosti rata koji proživljava s hiljadama druge ukrajinske djece. Roditelji su je doveli u ovu zemlju kako bi živjela u sigurnijim i boljim uvjetima od onih u njihovim zemljama. Odluku da napustimo Kijev donijeli smo isključivo radi djece. I Jemen smo napustili iz istog razloga, a supruga je iz Sirije. U džamiji u Lavovu, čelnik islamskog vijeća Siran Arifov obraća se povodom početka Ramazana. Govori na ruskom. Većina prisutnih su izbjeglice iz istočne Ukrajine. Sam on dva puta je napuštao dom. Imat ćemo zajedničke iftare, ako Bog da. Također imamo i druge projekte, poput podjele paketa s hranom. Naime, raseljeni muslimani žive na različitim lokacijama i ne mogu svi doći na zajedničke iftare, pa ćemo im dostavljati hranu. Predsjednik Ukrajine uputio je čestitku povodom početka Ramazana, a posebno pismo zahvale muslimanima Ukrajine stiglo je od predsjednika vlade. Doprinos muslimana vidljiv je u brojnim područjima, političkim djelovanjem, borbom na ratištu, humanitarnim aktivnostima. Iako su brojni Ukrajinci utočište potražili u drugim državama, zajednički iftar, kao i najteža situacija u kojoj je njihova zemlja, spojila je raseljene ljude iz različitih dijelova države i stanovnike Lavova. Ovaj iftar bit će posljednja današnja zajednička aktivnost za raseljene muslimane u Lavovu, s obzirom na to da zbog policijskog sata nema zajedničkog teravih namaza. Ipak situacija je ovdje i dalje mnogo bolja od one u najugroženijim gradovima na istoku Ukrajine, gdje su islamski centri zatvoreni, a okupljanja zabranjena do okončanja rata. Hasan Mas'ud, Al Jazeera, Lviv.